Dok su slični projekti u bližem i daljem okruženju trajali jako dugo, izgradnja trga Alije Izetbegovića u Cazinu, na kojoj je angažirano domaće preduzeće Elektrometal, protiče izuzetno zadovoljavajućim tempom. Pomaci su vidljivi svakodnevno, a prve završne konture već su vidljive na pojedinim dijelovima. Prije svega na dijelu pješačke staze kod zgrade policije. Zaista možemo reći da se radi o kvalitetnim materijalima koji se ugrađuju na područje trga i tu se predstavno radi o materijalima koji zadovoljuju sve standarde koje smo tražili u tenderskoj dokumentaciji. Osnovno naše traženje bilo da mogu te kamene ploče odoljeti svim vremenskim prilikama koji vladaju u našem gradu, odnosno da imamo veoma jake ljetne temperature, a zime veoma jake i sada tome smo i tražili materijale koji će moći odoljeti tim uvjetima. Ova vrsta materijala koja se ugrađuje je po oceni izvođača i po onome što su znači standardi i normativi od proizvođača koje smo dobili zadovoljuju te uslove i zaista možemo reći ume zaista kvalitetni materijali. Ono što je primjetno može se reći da se radi o kocki koja je debljine 8 cm u kojem znači u 10 mm toga je dio granita koji znači je zaista kvalitetan i koji udjeljava svim vremenskim prilikama, a i neće doći do znači ono što možemo vidjeti kod, na drugim mjestima da se gubi boja da se dođe do oduštenja, tako da ovaj materijal nije podložan tome. Od proizvođača kocki sam i znači dodatne ateste i garancije da zaista na duži vremenski period da neće doći do znači ono neželjenih posljedica. O kvaliteti ugradbenih ploča i elemenata u pješačkoj zoni se vodilo, kako kažu, dosta računa, pa se radi o provjerenom proizvođaču i materijalu sa svim potrebnim garancijama o trajnosti. Cjelokupan projekat podrazumijeva da će ugraditi nešto oko 6800 kvadrata tih ploča. U prilike mi ćemo još neke poteze pokušati da još proširimo, nešto smo planirali do općinskog suda, da proširimo dio staze tako da pješaci mogu normalno dolaziti i do te zgrade. Od prilike nešto oko 7000 kvadrata ćemo postaviti kamenih ploča i ono što možete vidjeti i na našoj internet stranici i na samom lokalitetu gdje se postavljaju skice obuhvata postavljanja kocki, tako da se može zaista reći da se radi o širom obuhvatu i naravno jednom novom konceptu postavljanja i uređenja pješačkih komunikacija koje je javna ustanova pokrenula, s tim da ćemo i u narednom periodu sve pješačke komunikacije uređivati na način da se postavljaju kocke iz razloga što su sve podzemne instalacije se postavljaju znači u pješačkoj komunikaciji, lakše je vršiti znači eventualne popravke i vraćanje nazad. Kombinacija bijele i sive boje po mišljenju arhitektonskih stručnjaka bila je idealna za prostor na kojem se nalazi centar Cazina i dominirat će cijelim ovim područjem. Popločane staze za kretanje pješaka potpuna su novina u Cazinu, a najznačajniji je podatak da će ih po okončanju ovog projekta biti dovoljno na području cijelog centra grada.